Dobro jutro, djeco. Danas učimo redne brojeve. Jabuke, to je voće. Paprike, to je povrće. Koliko čega ima? Da bismo saznali, moramo brojiti komade voća i povrća. 1, 2, 3, 4. Ovdje su 4 jabuke. 1, 2, 3. Ovdje su 3 paprike. Glavni brojevi govore nam koliko nečega ima. U našem razredu je 16 učenika. Već sam pojeo 3 jabuke. Danas ću popiti 8 čaša vode. Glavne brojeve znamo od prije. Pišemo ih ili pomoću broja, brojke, ili pomoću brojevne riječi. Brojevi su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bubamara. Bubamara je prva. Krava. Druga je krava. Mačka. Mačka je treća. Konj. Četvrti je konj. Medo. Medo je peti. Kakvi su ovo brojevi? Pogledaj ove brojeve. Što oni označavaju? Oni označavaju koji je netko stigao, po kojem redu, po kojem redu oni stoje. Bubamara je prva, krava je druga, mačka je treća, konj je četvrti, medo je peti. Što stoji iza ovih brojki? Točka. Iza brojeva koji su nam rekli koja je životinja po redu, napisana je točka. To su redni brojevi. Oni nam govore koji je netko ili nešto po redu. Pišemo ih s točkom. Po točki ih i prepoznajemo. Tara je druga u vrsti. Mate je došao prvi na cilj. Luka živi na 10. katu. A sad za vas zadatak. Istražite i riješite. Koliko članova ima tvoja obitelj? Koji ili koja si ti po redu po starosti u svojoj obitelji? I koje si dijete po redu? Zatim napiši naslov u bilježnicu, matematičku, redni brojevi. Nacrtaj članove svoje obitelji ispod naslova. Svakom članu obitelji pridruži redni broj počevši od najstarijeg člana obitelji. Sretno!